Dragi prijatelji, pozdrav iz Europskog parlamenta u Briselu. Kao što možda znate, ovih dana je potpisan takozvani pandemijski sporazum od strane Svjetske zdravstvene organizacije koji će u budućnosti određivati kako će vlade svijeta se nositi sa budućim zdravstvenim krizama. Nažalost, i hrvatska vlada je potpisala ovaj sporazum. Već duže vrijeme upozoravam da sporazum ima mnogo zamki. Ako smo išta vidjeli iz COVID pandemije, vidjeli smo veliku zloupotrebu moći u ime našeg zdravlja. A ovaj sporazum uključuje i koncept One Health, i uključuje i klimatske uvjete, životinjski svijet i puno toga miješa zajedno s ljudima i mislim da sam koncept je vrlo problematičan. Tako da, bez obzira na naša upozorenja, ova naša hrvatska vlada je potpisala, mogla je odustati ili barem biti suzdržana. Ja ću u budućnosti upozoravati i dalje na velike opasnosti, na gubitak suvereniteta. Mislim da Svjetska zdravstvena organizacija se duboko kompromitirala. Vidjeli smo da Trumpova vlada je čak odlučila napustiti tu organizaciju. I bit ću i dalje glas prava i sloboda pojedinaca pa i hrvatskih obitelji da sami donose odluke, svoje odluke što se tiče zdravstva. Do daljnjega, pozdrav iz Brisela.